Pozdrav svima, ja sam teta Lana. Današnja priča nosi naslov Dom pripremljen za Boga. Poruka ove priče je Boga štujem kad mu donosim svoje darove. Zlatni stih nalazimo u Izlasku 25:8. Tamo piše: Neka mi sagrade svetište da mogu boraviti među njima. Koju svoju stvar najviše cijeniš? Neku igračku, knjigu ili kućnog ljubimca? Kako bi se osjećao kad bi to trebao dijeliti s nekim drugim? Kako bi se osjećao kad bi naš pastor tražio da to idući put doneseš u crkvu i daš Bogu? Izraelci su svakog dana mogli vidjeti da je Bog s njima. Pogledali bi u oblak koji ih je vodio danju i znali bi da je Bog s njima. Vidjeli su stup od ognja svake noći i osjećali toplinu Božje prisutnosti. Međutim, to nije bilo dovoljno. Bilo im je potrebno posebno mjesto gdje će se moći susresti s Bogom. A Bog je želio prebivati među njima. Želio je da njegov poseban narod zna da je on sve vrijeme s njima, da mogu doći k njemu i pokloniti mu se. Bog je želio imati dom u izraelskom taboru. Bog je točno znao kako njegov dom treba izgledati. Dao je Mojsiju građevinski plan. Mojsije je točno znao što treba učiniti. Bog se obratio Mojsiju. Reci svima da mogu sudjelovati u gradnji mojeg doma. Tko god želi može donijeti darove tebi. Nitko to ne treba činiti prisilno. Neka daju samo ono što žele i što mogu dati. Ne želim da itko daje ako ne bude davao dragovoljno. Meni nije važno koliko će narod dati, već hoće li dati s veseljem. Narod će te pitati što da donesu. Kaži im što je potrebno. Važno je zlato, srebro i tuč ili mjed. Ove su kovine potrebne za izradu namještaja. Sve drvo mora biti od bagrema. Ono je čvrsto. Izdržat će vrućinu pustinje danju, a hladnoću noću. Moj će dom biti živopisan. Narod koji donosi vunu neka je iz prede i oboji ljubičasto crveno i tamno crveno. Biće ti potrebne tkanine i krzna za moje svetište. Neka narod donese platna, kozjih koža, crveno obojenih ovunjskih koža i jazavčevih koža. U mojem domu treba biti svjetla. Uzmi maslinovo ulje za svjetiljke. Za neka bogoslužja bit će ti potrebne mirodije za ulje pomazanja i kao miris za kad. Također će ti biti potreban oniks i drugo drago kamenje za posebnu odjeću za svećenika. Mnogi su s radošću donosili nakit i druge lijepe predmete koje su im Egipćani dali kad su odlazili iz Egipta. Prikladno mjesto za klanjanje Bogu bilo je bolje od čuvanja tog nakita za sebe. Narod je Bogu dao najvrijednije što je imao. Bog će imati najbolje i najljepše mjesto u taboru. Izraelci su vidjeli Božju moć, znali su njegov plan i htjeli su ga slaviti i štovati na poseban način na posebnom mjestu. Tako i mi danas možemo slaviti i štovati Boga. On još uvijek daje svom narodu priliku da ga dariva. On želi da dajemo dragovoljno, radosna srca, upravo onako kako su davali Izraelci.